kad kolega Vidović kaže neki naši kolege, misli na neke naše kolege iz drugih oporbenih klubova, kod nas nije bilo apsolutno nimalo sumnje kako o tome glasati i da apsolutno je neprihvatljivo izaći iz sabornice u tom trenutku i ne dati svoj stav o takvom zakonu. Nama posebno je iznimno nam je krivo što je da bi opravdao ovu jednu poražavajuću izmjenu Kaznenog zakona koja se tiče medijskih sloboda, premijer odlučio iskoristiti femicid. Posebno je nama to krivo zato što smo mi to već ima 2 godine predlagali istu tu stvar, a od vlade dobili odgovor da to nije potrebno. Da je to u Kaznenom zakonu već pokriveno drugim stavkama i da bi bilo suvišno uključivati femicid kao kazneno djelo u Kazneni zakon. Međutim, sad kad je bilo potrebno nečim opravdati čin ukidanja medijskih sloboda u Hrvatskoj, jer de facto to ovaj zakon radi, onda se poseglo baš za tim femicidom i to smatramo iznimno, iznimno licemjernim potezom. Zato imamo više argumenata da je ovoj vladi zaista stalo do rješavanja tog neosporno velikog problema u hrvatskom društvu. Oni su imali na raspolaganju već dugi niz godina jako velik broj alata koje su mogli primijeniti, a na koje je pozivalo i civilno društvo i Ured pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Oni su mogli za početak financirati kroz državni proračun, na što smo mi svojim amandmanima u državnom proračunu tražili, jedino tajno sklonište za žene žrtve nasilja. Oni su mogli zaista provoditi konvenciju koju su ratificirali, a to je Istanbulska. A ne da nam se dešava da iz godine u godinu, već dugi niz godina nakon što je ta konvencija ratificirana, mi od tijela koji nadgleda provodbu te konvencije, od grevija, dobijamo negativna izvješća. Ovo posljednje sa čak 17 točaka na koje su imali primjedbu u smislu provodbe te konvencije. Dodatno, ono što su mogli napraviti, na čemu se također inzistiralo, je i u ovaj zakon unijeti neke dodatne definicije iste konvencije, kao što su unijeli definiciju femicida, koja bi sucima i tužiteljstvu pomogla adekvatno okarakterizirati taj i prepoznati taj zločin, jer i to je nešto na što se dugi niz godina poziva, a što Ministarstvo pravosuđa preskače napraviti. Zanimljivo je primijetiti da u javnom savjetovanju oko ovog zakona je jako velik broj primjedbi dala upravo skupina sudaca Vrhovnog suda, koji su svojim primjedbama očito dali na znanje da ne namjeravaju, koliko god bude moguće, provoditi te izmjene. A ovakvim načinom pisanja zakona neće ni morati, jer samim time što je pojam uveden u zakon ne obvezuje te suce da ga zaista i prepoznaju, pogotovo ako ne žele, a drugo ako i ne znaju. U jednom istraživanju koje su radili profesori Pravnog fakulteta u Zagrebu, u jednom 5-godišnjem periodu, oklasificiran je veliki broj takvih zločina koji bi trebali biti tretirani kao femicid, međutim, znate koliko ih je tako tretirano? Niti jedno. Niti jedno. Na ovakav način pisan zakon to neće promijeniti. Licemjerno je koristiti se jednim stvarnim, društvenim, velikim problemom na način koji taj problem neće riješiti, da bi se time opravdalo unošenje jedne druge izmjene u taj isti zakon, a koja bi svakom demokratski nastrojenom čovjeku trebala biti iznimno neprihvatljiva. I to je razlog zbog kojeg mi ćemo, kao i u prvom čitanju, tako i u drugom, ostati u sabornici i jasno i argumentirano glasati protiv ovakvih izmjena. Zahvaljujem.